ćemo joj započeti, jednu lijepu priču koja ima svoju prošlost. Ova zajednica danas kada stavlja kamen temeljac u novi pastoralni centar, isto se vraća unazad da je počela davno i misao i želja. U tobi ove zajednice rodila se, ne samo začela želja, nego danas će se početi rađati i vidjet će se na van kao dijete koje se rađa. Ma i ova obitelj započima gradnju pastoralnog centra, župnog stana, jer ima nade da će Gospodin blagosloviti. Ne ono samo kamenje koje je tamo, nego ovo živo kamenje da ćemo kroz izgradnju pastoralnog centra i župnog stana rasti kao obitelj. Neka Gospodin, koji danas nam daje želju, volju i ljubav, da stavimo kamen temeljac. Neka on bude taj kamen temeljac na koji ćemo staviti svoje živote, svoj trud, svoj znoj, svoje darove, svoju ljubav i da izgradimo novi dom. Da izgradimo dom koji je Bogu mio, ovaj živi, ovako vedar, veseo, koji je pun život. Imamo i djece koja nesmetano trče, igraju do starijih ljudi koji vide u svojoj povijesti kako je Bog